poginulo je 402 djevojčica i dječaka, dok je u Slavonskom Brodu samo u jednoj godini, 1992. čak 27 djece ubijeno na pragu svoga doma. 65 ih je ranjeno, zašto do danas nitko nije odgovarao za ovaj zločin. Nedjelja na današnji dan, 3. svibnja 1992. bila je krvava nedjelja za Slavonski Brod i grad je proživljavao jedan od najtežih trenutaka u svojoj povijesti. Jedan od njih koji je svjedočio tom tragičnom danu je i naš kolega iz Slavonskog Broda, Željko Mužević, novinar. Gospodine Muževiću, dobar dan i dobrodošli. Poštovanje, dobar dan. Poštovanje, dobar dan i s moje strane. Volim, jako volim i vezan sam za Brod na niz načina, između ostalog tata mi je rođen u Brodu. Morao sam to dodati. Gospodine Muževiću, vraćamo se u Slavonski Brod na današnji dan, 3. svibnja 1992. godine. Da, bila je to jedna krvava nedjelja, krvavi dan, apokalipsa, najteži trenuci koje je Slavonski Brod preživljavao u svojoj povijesti, u svom domovinskom ratu. Bili ih je bezbroj, ali ovo je bio jedan izuzetno težak dan. Tada je započelo je rano ujutro 7 i 18 topničkim napadima iz Bosne na sela Zbig Dubočac, kada je ispaljeno 500 granata. U 8 sati 39 minuta, u stvari u 9 sati 40 minuta oglašena je zračna opasnost koja je 5 puta ponavljena tijekom dana. Napadane su raketama, krmačama, bombama, krmačama, Radnička naselja, Budajinka, Jelas, Pilareva ulica, Krajiška, Tvrđava Brod, željeznička stanica i tako dalje. Samo da vam kažem da je u 6 dana od 2. do 8. svibnja 1992. godine srpski zrakoplovi koji su polijetali, to nisam nigdje ja vidio ni pročitao da neko potencira, ali oni su polijetali sa aerodroma u Batajnici, sa aerodroma u Somboru, sa Tuzle, sa Bihaća, dakle napadali su, danas su polijetali i napadali su Slavonski Brod i Hrvatsku, ali recimo samo u tih 6 dana 1992. godine izveli su na Slavonski Brod 65 napada sa 200 naleta. Borbena djelovanja su izvodili 80% slučajeva, sudjelovalo je 100 zrakoplova, tu je bilo zrakoplova tipa MiG-21, njih 120, zatim tipa Orao, zatim 4 zrakoplova tipa MiG-29 i tako dalje. Možete odmisliti kakva je to bila apokalipsa, na čega je to sve sličilo u Slavonskom Brodu. Na kraju toga dana izbrojano je mrtvih i ranjenih, 16 osoba je poginula, od toga 6 djece. Od toga 6 djece, da. Nažalost, to je bilo u Radničkom naselju Jelas, gdje je dogodila se jedna, obitelj Sveto Marinković, Srbin. U tom času, u tom trenu izgubio je 4 djece, suprugu i majku. Kada je krmača bomba pogodila njegovu katnicu i sklonište, probila je 3 betonske deke i djecu pobila u tom podrumu, cijelu obitelj je pobila u podrumu i to je, taj čovjek danas živi negdje u selu, naravno da je, nećemo reći više što je to, mislim teško se toga prisjećati. Znam da je tu je poginuo i vozač hitne pomoći, recimo, koji je došao pomoći, dakle oni nisu prezali od ničega. Pazite, mi imamo i 27. svibnja kada je poginulo 3 djece na ljuljačkama, 3 ranjeno u Slavonskom Brodu. Na ljuljačkama iz topničkih granata, isto tako. Jednostavno taktika je bila ta da se ispali plotun, pa se pričeka jedno izvjesno vrijeme da ljudi izađu iz skloništa i onda opet po istim ciljevima isti plotun. I tako dalje. Koliko su vaša djeca, gospodine Muževiću, bila stara u vrijeme kada se prisjećamo ovoga dana? Pa moja djeca bila su, recimo, sin je imao tada nekih 14 godina, 15, kćer je imala 8 godina. Mi smo zvali smo 5 sekundi
vrt, ode mi kćer po neku, saznam, salatu, luke i tako dalje i sad da se čuje ispaljenje granate, tengovsko vidim kako se ona baca u vrtu to cvijeće, da to povrće i tako. Recimo, djeca su sklanjanja tek tamo od 92. u kolovozu Ruvinu su evakuirana, izmještavana iz Slavonskog Broda. Ja sam isto tako vidjevši to odveo svoju djecu u Crikvenicu, tamo kod bratića, a na Krku je bio aerodrom, odakle su poleteli zrakoplovi sa humanitarnom pomoći. I oni kada bi god taj zrakoplov uzletio ili slijetao, kada bi čuli zvuk zrakoplova, moje djeca su se trsale i bježale. Međutim, ja sam se vratio neobavljen na poslu, mi smo se vratili kući svi skupe, jer nisam htjela ostati. Jednostavno su rekla, sin je rekao, ja imam 14 godina, ja mogu pušku nositi, a kćer je rekla, ja ne ostajem bez vas. I tako su se mi opet vratili u taj apokaliptični Slavonski Brod. Mislim, ja djecu vratio, što je bilo na jedan dan, sam samo otišao da ih sklonim, vratili su se u taj brod i tako. Da, to je posebno, ja sam sada rekao da su ta djeca nekad jedna vrsta tempirane bombe. Oni mogu proći taj rat, neoslijeđeni fizički, ali to je negdje akumulirano u njima, te strahote, taj osjećaj straha, pogibije, smrti, koji će eskalirati kad-tad za 10, 15, 20 godina. To su ljudi koji sad imaju 30, 40 godina, 35 godina, imaju neke svoje obitelji i tako dalje. Tako da, kako se to eskalira, kako se to pokazuje u javnosti, to samo oni znaju. Gospodine Muževiću, zahvaljujem što ste danas bili s nama na Drugom Hrvatskog radija. Lijepo vas pozdravljamo i do slušanja nekom drugom prigodom. Također srdačan pozdrav.